i sa namjera za cijelu župnu zajednicu Kopotu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Prvo čitanje slušamo iz Porodljenog zakona, drugo čitanje Jakovljenu poslanicu i Evanđelje po Marku, vraćamo se Marku, koji donosi zgodu kako su prigovarali farizeji i oni pismoznanci i svojim učenicima zašto oni ne peru ruke. O tome ćemo danas razmišljati, a mi ćemo se pokajati za svoje propuste ako nismo vršili Božji zakon. Ispovijedamo se Bogu se pomoćemo i tako prašo da se riješi prvom dobro nišću riječu djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato moj blažen Mariju vas da djelicu, sve anđele i svete i vas praća, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našu. Smilo nam se svojući, Bog odpustio nam grijehe naše i pribrao nas u život vječni. Amen. No. Srce ljubav prema tebi, umnoži nam vjeru, odgovor.
Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Jedan od njih je
da to australska premijerka kaže, ako ćete vi držati se svojih tih zakona, ne možete biti u Australiji. I evo oni to nad svim ljudima vrše, teror, žena, djeca, sve to nije ono kako treba. Zato vršiti Božje zapovjedi je nešto što je prelijepo, predobro i tu onda nema poteškoća, jer to nas i naš slavni Jakov apostol pominje, braćo moja ljubljena, svaki dobar dar, svaki savršen poklon od ozorje silazi od Oca svjetlila u kome nema promjene ni sjenke od bijede. Zato je i dobro da je naš hrvatski narod primio, nije puno, 20 osoba iz Afganistana, jer da su ostali tamo bili mrtvi, a za tih nekoliko obitelji i djece, vidite kako lijepo vidjeti ovu vašu, našu djecu, kako ovdje teškaraju uz vas, dragi roditelji, i to je znak života i zajedništva u našoj domovini, jer djeca su radost obitelji, domovine, naroda, crkve. Ovo je Papa naglasio u trenutku, slušali ste u vijesti, on se to više puta ponavljali, što možemo mi učiniti? Moliti, molitva. Ovo pokora, dijela milosrđa. Dakle, sa svom krotkošću primite usađenu riječ koja ima moć spasiti duše vaše. Ne varajte sami sebe. Budite vršitelji riječi, a ne samo slušitelji. Bogoljubnost čista, neokaljana jest. Zauzimati se za sirote i udovice u njihovoj nevolji, neokaljanim se čuvati od ovoga svijeta. Što nam donose farizeji i pismoznanci? A rećete, pa znate da treba prati čašu. Svaki put po kresu upotrebe vi ćete čašu oprati, tako? Ili neka perilica, nešto neko, neki deterđent i tako dalje. Dakle, pranje čaša ide u redovni posao. I to naše bijele domaćice znaju, čak i domaćini, lijepo oprati čaše, teče, zjelere, sve to, sve kako treba. Ali pomodovčanici nisu prave ruke. Pa evo što je došlo do toga, kad ulazite i u crkvu i u dućane i sve to gdje prolazite, imate onu malu bočicu i prvo što morate osvježiti ruke tom tekućinom, ko zna što, kakva je, kako dalje. Ja to prođem pa učinim samo i ova tamo trgovkinja misli da sam ja to sve ruke, ko će to, tako i tako dalje. Ja to postupam kako su to postupali Isusovi apostoli. Nije to pranje ruku, to je izlaz jedan čin. Nemamo mi sve te vode u našim škropilicama, ali znate li našim posudama u kojima je djel? On je, ne mora se šprica s njim ako ga ne razlijedite s vodom. Ja blagoslovio vodu i to je blagoslovljena voda. Oni što izviše da imaju neki aparati za blagoslov, na ulazi i tako dalje, ovo je malo jednostavnije i bolje. Ti naši vični zakoni su lijepi, dobri, sveti, plemeniti. Ali ovi koji su pred ljudima se pravili kako su oni lijepi, kako su oni dobri, kako su pravedni, to možete vidjeti, oni su vidjeti već kako to zazivaju te zakone, da su pravedni, nego svi ovi naši drugi evropski civilizirani zakoni. Tako u jednoj trgovini, sad samo ima jedna naša trgovina tu u susjedstvu koja reže kruh,
i reže salave, tako da vi možete naručiti 10-20 deka salava za marinu i nekoliko feta kruha. A druge su već prešli na sistem da je to sve pakirano i kruh je omotan u foliju i vi ne možete uzeti kruh pa sad će ovaj drugi. Onaj koji ste uzeli morate uzeti. Tako i te fete salama koje su pakirane, uzmete to i to je to. Tako ovo jedno je trgovini. Ono, ljudi se obično sastanu pred trgovinom pa pričaju, razgovaraju, osobito kad su iz nekoga manjega mjesta, oni to, pa imaju razno razne priča i priča i kako jedan došao i trgovcu, kako on i žena sami su zamolio da nam održe pola štruce kruha. I ovaj kako je malo prije rezao neko meso slaninu, ovaj je za liko, molim te, ne svi nožu. A koji je razlog? On posti. A post, znate što je post? Post je kad jede ništa osim kruha i vode. A nevrst je petkom kad ne jedete meso. Eto, on je postio, nevrstio i nije dao da ovaj trgovac otkine kruh sa tim nožom, onda ovaj trgovac se brzo znašta našao drugi nož i otkino komad kruha. I tako ovaj čovjek sam zadovoljan, a to je pričao jedan mladi koji kasnije postao svećenik i kaže, što sam ja kasnije čuo, taj čovjek nije odmah otišao, nego su dolazili drugi ljudi tako kupovali, a on je vrijeđao, psovao, najteže psovke. Vidite koji je to vjernik koji ne mrsi, posti, neće da nož onaj od mesa prođe po njegovom kruhu. Koji su to farizeji, kakvi smo mi to odlizani. Naći će mi, braći i sestre, puno primjera. Evo na primjer, bus. Toliko ti mladi jednostavno ne žele ustati starim ljudima. Znate šta su rekli oni? Ajte vi ne zići, nemojte ići onaj sat kad mi idem u školu, vi ajte drugi tamo sat. Vidite kako je to današnja ta, ne rekli mi, omladina ne poštiva starije. Ali u svakom slučaju poštivaju, moramo je pohvaliti. No, bio sam vidio sa misiju u Mokošci, Presvetoga Spasitelja. Onaj zbor koji je bio kod nas na Velikom Zvozdu je lijepo pjevao i bio je dosta ljudi, ali za razliku kod nas svi je mogu bili stranaka. Oni su imali samo jednog ministranta, ne znam zašto koji je razlog, a inače oni imaju više ministranta. Eto, braćo i sestre, sad će početi škola i druge obaveze i mi se po našim mjestima, Matica, Šume, Knežica, Komorac, Zračevo, Selo, pa evo neka slavlje naših obitelji bude da pokažemo da mi nismo farizeji, kristoznanci, nego oni Isusovi učenici koji svojim rukama, svojim trudom i radom primaju hvale i slave Gospodine. Vjerujem jednoga Boga. Duhu Svetoga, Gospodina i Životvorca, molitve
svojih grijeha i šeđenim uskrsnućena ti i život budućega grijeha. Amen. Oče sveti, sve dobro od tebe dolazi, sve što želiš to i činiš. U velikoj ti se poniznosti utječemo ovim prošljima, kako bi nam srca usmjerio prema svojoj dobroti i poučio nas svojim zakonima, recimo zajedno, daj da vršimo tvoje zapovjedi. Daj da vršimo tvoje zapovjedi. Tvoji sedam trebala biti odličenje sebi si i tijelima koja vrši i riječima koja radiš. Obdari prošlošću čistoću da bude pravi primjer tvojeg glasa. Molim. Daj da vršimo tvoje zapovjedi. Sve pastire crkve pouči da budu istinski vršitelji riječi i da u namještanju evanđelja budu dosljedni nauku Tvoga Sina Isusa Krista, molimo Te. Daj da vršimo Tvoje zapovjedi. U svojostima Isu slavosti i svojim uživanju blagodnog života i prilagođavanju Tvoje nauka svojim željama i potrebama. Otvori nam oči da spoznamo razliku i da bi izrastu protivne koja nas određuje pred Tobom. Molim. Daj, u ovo vrijeme kada nam prijete razne bolesti tijela i kada se osobito naglašava važnost iznanske čistoće, daj da ne zaboravimo da je unutarnja čistoća duše ona koja nas čini dostojnima Tvoga kraljevstva, molimo Te. Daj da vršimo Tvoje zapovjedi. Naša su se pokojna braća i sestre za ono vašu i života trudila živjeti na tvoj nalik. Oprosti grijehe i uvedi po sve kraljevstvo. Daj da vršimo tvoje zapovjedi. Sveti Oče, u svojoj dobroti i pravednosti odgajaš svoj narod, čuvaj nas i brani od zla i daj nam da uvidimo što znači živjeti čestito kako bismo zavrijedili biti dionicima Tvoga kraljestva po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Oh,
Tebi, Bogu, Otcu, svemogućemu jedinstvo duha sveta.
izbar nas svojom, Gospodine, od svih zala, da milostvo u miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakaj slobodan grijeha i sigurno od svih nereda, čekajući blaženu nadu dolazak spasenja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mirom ostavljam i on svoj dajem. Molimo, nekada je naše grijehe nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. I Gospodin bio vas za s vama. I duhom Tvojim. Pozvali na gozbu Jagančevu. Gospodine, Ti sam dostojan.